Ovim je riječima prije 9 dana započela svoj status na Facebooku mlada mama Dijana Sajko. Ono što je napisala nakon toga uzbudilo je duhove, a na društvenim mrežama podijeljeno je više od 7000 puta. Znači, jako ga je stisnula za facu i okrenula na stranu. Znači, kao da mu je šamar lupala, tako mu je otišla glava u stranu. Uzela ga je naglo iz stolice, bacila ga u sjedalicu, zavezala ga jako, vukla ga je s tom sjedalicom po podu i onda ga je sa nogom šutala da bi ga namjestila na mjesto koje je ona htjela. Za ono što je vidjela to jutro u specijalnoj bolnici za zaštitu djece s neurorazvojnim i motoričkim smetnjama na popularnom Goljaku postoji, kaže, samo jedna riječ. Ne, to nije bilo malo grublje ponašanje. Ja bi to baš zvala zlostavljanje. Na redovite vježbe baš tada dovela sina. I dok je malenome skidala jaknu, kroz prozirni dio vrata vidjela sestru koja se, kaže, brutalno i agresivno odnosi prema djeci. Udarala ih je i gurala, kaže, djecu s teškim oštećenjima bacala u sjedalice. Malenu djevojčicu koja je plakala prenosila je s jednog mjesta na drugo, držeći je samo za nadlakticu, dok je dijete tako visjelo, prepričava Dijana. Još sam dijete ostavila van i samo sam ušla unutra. I ja ne znam ništa sam na njoj rekla. Evo, ja samo nešto znam da sam rekla kako joj nije neugodno, da se smije tako grubo prema njima odnositi. I ona je mahnula, ni njima ništa i otišla. Dugo se je nakon toga tresla, govori nam, jer nije mogla ni zamisliti da na mjestu gdje su prema njezinom djetetu divni rade ljudi poput ove sestre. Ljudi koji se tako odnose prema djeci s posebnim potrebama. Bila je u šoku. Kada je došla kući, ravnateljstvu bolnice poslala je mail, ali i dalje nije imala mira. Užasno sam stalno mislila na njih i nisam znala je li to svaki dan ih tako se ponašaju prema njima ili je to samo bilo to jednom što sam ja vidjela. Mislim, to se sve dogodilo u 3 minute. Priče o Goljaku kruže već dulje među roditeljima, i one strašne i one još gore. Čula ih je i Dijana, kao i to da se nikada ništa nije niti poduzelo niti promijenilo. Da je tako potvrđuje i naša sugovornica. Ne mogu zamisliti da je moje dijete tamo. Ne bi to nikada dozvolila. To ne zaslužuje nijedna životinja, nijedan čovjek, nitko. Zato je i odlučila progovoriti samo za naše kamere. Zvaćemo je Anita. Zaposlenica je bolnice i svaki mjesec tu zarađuje plaću. Ako se ne borimo protiv toga, onda smo dio toga. Onda to odobravamo, ali isto kao i ja sada, svi se boje za svoju egzistenciju. Ali govoriti mora, kaže, jer nije joj to samo posao. To joj je prije svega poziv. Sramim se što sam dio bolnice koja tolerira nasilje. I ono što je Dijana vidjela, kaže, tek je mali dio, posebno kod te sestre. Opisala bi ju kao izrazito grubu, nasilnu osobu. I verbalno i fizički. Svjedočili ste svi tamo njezinu? Da, to je svakodnevno. Dakle, to nije iznimka, to je pravilo. Jednostavno se znalo da kad je ona u smjeni, da će taj dan biti gadno. Djecu koja zbog svojih poremećaja, najčešće cerebralne paralize, imaju problema s gutanjem, hrani se grubo i nasilno. Doslovce ih se šopa. Ona to gleda, kaže, svakodnevno. Kada bi sina nešto rekao da to nije u redu, ona bi rekla da nije to ništa i da on zapravo ništa ne zna. Da je tako svejedno kako se s njima postupa. No, fizičko nasilje, nažalost, nije jedino koje djeca trpe. Kada bi dijete obavilo nuždu, ne samo od te sestre, od svih sestara, dobilo bi jednu lijepu lekciju. Smrdiš, odvratan si, što si to napravio, fuj te bilo, srami se i tako dalje. To se sve događa na kojem odjelu? Na odjelu dojenčadi i male djece. Zašto baš tamo? Zato što su tamo djeca bez odgovarajuće roditeljske skrbi i nema nekog jasnog sustava kontrole. Dakle, djeca ovise isključivo o osoblju, o medicinskim sestrama. Nadzornih kamera nema, a većina djece na tom odjelu niti ne govore. Ili su premali, ili su im oštećenja takva da ni ne mogu. Djeca budu po cijeli dan zavezana u svojim sjedalicama, čak i ona koja se mogu na neki način kretati. Dakle, puzati ili se kotrljati i tako dalje. To trebalo inače biti tako ili? Ne bi tako trebalo biti. Dakle, ako dijete može se fizički kretati, tada je i ljudski i profesionalno da mu se omogući da se nekako kreće. Ali to se ne radi? Ne, zato što je tada
se treba uložiti napor i treba se brinuti za to dijete. A ovako kada je ono zavezano i fiksno, tada se može ih pustiti. A što se radi onda za to vrijeme? Za to vrijeme se najčešće gleda televizor u hodniku. Nerijetko se kaže događa da djeca sama ostaju na odjelu, dok sestre vani puše. A sve je to javna tajna. Mislim da postoji izrazito veliki problem, veći nego što u ovom trenutku mediji to predstavljaju, puno veće od toga. Nakon maila, ravnateljica je Dijanu pozvala na sastanak, no tada je već stvar bila svugdje po medijima. Djelovali su dosta utučeno i bili su jako razočarani stvari mojim postupkom. Razočarani što je to otišlo javno. Nasilna je sestra odmah poslana na godišnji, ali i na izvanredni zdravstveni pregled. Ravnateljica se obratila i policiji. Rekli su da ne odobravaju takvo ponašanje, da oni ne mogu uopće vjerovati da se to dogodilo u njihovoj bolnici, da oni ne znaju za to, da nikad nisu čuli, da se nikad niko nije žalio. Nikad se nitko nije žalio, kako su rekli? Da, i rekli su da sve prijave koje su do sad zaprimili su riješili. Ili moguće da nitko nije znao? Nemoguće. To se nije moglo dogoditi. Itekako su znali i sve drugo tvrdi bezočna laž. Još 2014. zaposlenici su uputili anonimni apel nadležnim institucijama. Upozoravali su na nepravilnosti u radu bolnice, od loših uvjeta preko nepotizma prilikom zapošljavanja do zlostavljanja. Ravnateljica bi se očitovala nadležnima i tu bi sve završilo. Jedna od zaposlenica tada je vrhu bolnice prijavila istu sestru. Zašto nitko nije reagirao? Kolege su reagirale, samo što to nije izašlo na dobro, nego je zapravo se skrivalo i željelo se kao u jednoj obitelji za mir u kući izgladiti odnose i praviti se da zapravo to nije ništa strašno. Zataškavalo se, hoćete reći? Da. Koliko dugo već? Godinama. Godinama? Da. Za bolnicu je kao osnivač nadležan grad Zagreb. Kada se dogodi nešto poput ove situacije, grad od bolnice traži očitovanje. Bolnica tada mora pokrenuti unutarnji nadzor, na temelju kojega povjerenstvo same bolnice odlučuje je li bilo propusta ili ne. Takva je procedura. Od izvora unutar bolnice maloprije smo primili dokument koji potvrđuje da sporna sestra već ima prijavu. Naime, prije 2 godine prijavila ju je kolegica i to zbog lošeg i neprimjerenog ponašanja prema djeci. U prijavi se navodi nekoliko situacija. U prvoj se kaže da je sporna sestra povrijedila ruku djeteta, dok u drugoj, citiram, stoji: dijete se samo svuklo, bacilo uprljanu pelenu na plahti i pritom sve uneredilo, na što je sestra vrlo burno reagirala, premjestila dijete u drugi krevetić, pritom dijete šamarajući po tijelu i glavi. Međutim, unutarnji nadzor u bolnici nije utvrdio nikakve propuste, zaključili su da zlostavljanja jednostavno nije bilo. Jedini problem je u komunikaciji, kažu. Zaposlenica koja je prijavila svoju grubu kolegicu prebačena je na drugi odjel, kažu naši izvori. Nasilna sestra i dalje je ostala raditi na istom mjestu, među djecom. Prije 2 godine u Goljaku je ipak proveden i stručni nadzor od strane Hrvatske komore medicinskih sestara, ali zbog drugog slučaja. I tada je utvrđeno da je problem u komunikaciji. O najnovijoj aferi u komori ne znaju ništa. Tražili su očitovanje bolnice, ali ga još nisu dobili. U ovom trenutku mislim da je najodgovornija uprava bolnice. Ona mora inzistirati na dobro educiranim sestrama, da znaju prava pacijenata, naročito prava pacijenata sa posebnim potrebama. Ne samo da znaju, nego da ih i poštuju, da prije svega budu ljudi. Unutar bolnice od prije je postojala inicijativa da se upravo odjel dojenčadi i male djece ukine i da se djeca koja su tamo smjeste po udomiteljskim obiteljima. Ovdje se ne radi o djeci, ovdje se radi o tome da svaki dan djetetovog boravka na tom odjelu je određena svota novaca za bolnicu i da je u tome motivacija zašto se ništa nije promijenilo do sada. Da ste u nadzoru vidjeli ovo čemu je svjedočila mama Dijana Sajko, kakve bi posljedice bile za tu sestru? Vjerujte mi, kod mene više ne bi radila.
Nedostatak komunikacije, zaključak koji se provlači već godinama. Isti kao i onaj koji je donijela inspekcija Ministarstva zdravlja nakon inspekcije po rodilištima. Nakon toga dogodio se slučaj Vinkovačke bolnice. Jedna je mama ostala bez bebe, a protiv liječnika Kolaka pokrenut je disciplinski postupak. Mora li se doista dogoditi tragedija da bi se nešto poduzelo, da bi se stvari prestale gurati pod tepih, da bi oni koji nesavjesno rade bili kažnjeni? Ovako ostaje te gorčina. Razočaranje u sustav, sram na svima koji nemoćno promatraju nepravdu, a ljaga na onima koji posao zdravstvenih djelatnika obavljaju požrtvovno i vrijedno divljenja.